Dobro večer, poštovani dragi gledatelji, dobro došli u šedan, jedan na jedan. Moj večerašnji gost je Davor Štern. Dobro došli, dobro večer. Hvala lijepa. Vas se zna u hrvatskoj javnosti i kao ministra, i kao generalno I sve se vama zna, ali prije nego što počnemo razgovarati o vladinom paketu mjera za obuzavanje rasta cijena i za zvanom poskupljenjem energenata, sumnjam da se pretjerano zna o vama kao hrvatskom poduzetniku. Meni taj rekurs u ovoj emisiji izuzetno bitan, jer lako je s ove strane plote, sa strane države, dakle ili iz ministarstva ili iz INE, govoriti o paketu mjera, ali vi ste cijeli jedan zapravo kvart oživjeli. Zagrebački kvart. Molim? Zagrebački kvart. Ste oživjeli na izgradnju arene. E, svakako, da. Hvala ove, na, na, na tom komplimentu. Naime, ja smatram poduzetništvo kao jednu granu u kojoj svi sudjelujemo. Svaki čovjek koji u životu nešto napravio je poduzetnik. Samo to što je nešto poduzo ga čini poduzetnik. Ima većih, manjih, uspješnih, manje uspješnih. I ono što se ovaj, meni dogodilo, čak i možda i slučajem, 2004. godine kad sam se vratio iz Rusije, meni su ponudili jedna mađarska kompanija, Tri Granit, velika kompanija, da izgradim e, trgovački centar, e, konkretno arena centar. E, tada sam kupio zemljište na laništu. U ono vrijeme su svi govorili da zemljište nije pogodno. Radio se Westgate, radili su ostali ovi, veliki trgovački lanci i centri. Međutim, tamo se dogodilo čudo. Dogodila se arena Zagreb, dogodio se arena centar i cijelo jedno naselje Zagrebačko, tzv. lanište, vrlo kvalitetno naselje, izraslo oko toga. I tada sam u stvari shvatio, kad sam se još razmišljao da li da to radim ili ne, da je poduzetništvo u tom smislu jednako kao izgradnja rafinerije ili e, naftovoda ili bilo kakvog velikog infrastrukturnog projekta. To je jednako znanje kao i sve ostalo, zajednički nazivnik, samo se elementi u onom gornjem dijelu mijenjaju i to čini svakog od nas poduzetnika. Čovjek koji kupi je stan. Koji kupi stan je poduzetnik, on je poduzeo nešto za sebi, poboljšao uvijete stanovanja. Sad se samo razlikujemo u veličini tih poduzetništva, za koga radite, da li za sebe je li ili za Hrvatska tu kulturu poduzetništva dovoljno? Ja se sjećam inauguralne adrese predsjednice Kolinda grabar kitarović podsjetit ću i vas, ona je u tom govoru, a kad je takav govor, znate, onda je svaka riječ bitna, kazala da će se tijekom svog mandata posebno zalagati za njegovanje i razvijanje kulture poduzetništva u Hrvatskoj. Čujte, sjetimo se koja je to godina. Dakle, Hrvatska je već posle 20 ili godina i tako dalje, a mi tek govorimo o razvijanju kulture poduzetništva. Što bi vi kazali? Jer poduzetnik nije samo čovjek koji uzme svoj novac poduzetnik može nešto poduzimati za druge, može razvijati, da sad ne koristimo te reći developer, ovo ono. Ali, kako je generalna klima kad je reč o poduzetništvu u Hrvatskoj? Pa nije pozitivna. Odnosno nije bila pozitivna. Neko vrijeme, pogotovo na početku, se smatralo da poduzetnike kao nekakve društvene parazite koje koriste, koriste društveni novac da bi osigurali sebi blagostanje. Naime, privatizacija je bila poduzetništvo, isto tako, Kogod god se primio nečega u privatizaciji je postao poduzetnik i onda se razvijela jedna negativna atmosfera prema tim poduzetnicima, jasno neki nisu bili korektni, nisu bili uspješni, neke firme su se zatvarali, ljudi su se stali na ulicu, to su loši primjeri poduzetništva, ali to ne, ne smije bacati cijenu na pojam poduzetništva koji je ustvari pokretač bilo kojeg društva. Šta je recimo u Americi dobro u njihovoj kulturi da se poduzetništvo cijeni i da se ih potiče na poduzetništvo jer banka ima interesa da nekom posudi novac, ako nema poduzetnika nema kome posuditi novac. Jedan cijeli kotač ekonomije se vrti oko toga da se poduzetništvo razvija, a ono što nama još uvijek nije sasvim jasno da i malo i srednje poduzetništvo je izuzetno bitno. E, na, naime, i velike e, građevine, veliki sustavi se grade pomoću malih poduzetnika. Prema tome, ta aglomeracija poduzetništva od najnižeg stepena do najvišeg stepena onoga koji će to izgraditi, na kraju osigurati financiranje, pustiti u pogon, to je poduzetništvo i jedna nacija koja nema razvijen duh poduzetništva mislim da nema veliku budućnost. To je energija svakog pojedinca koje će biti usmjerena u smislu realizacije bilo kojeg projekta kad smo napravili sad ovaj uvod i na ovaj način vas predstavili moram kazati da ste vi reagirali pozitivno na ovaj vladin paket mjera koji ima svrhu ublažavanje da ne kažem opuzdavanje rasta cijena izazvano globalnim poskupljenjem energenata svim aspektima ćemo govoriti zasebno jer vi ste, ako itko, onda eksperti za ovo globalno poskupljenje cijena energenata i za strukturu zapravo e, i tržišta nafte i energenata općenito. No, idemo step by step. E, zašto ste e, i što vidite da je dobro u tom paketu, pa ste e, reagirali odmah drugi, treći dan e, Inače ste kritičan čovjek i zato ste mi bili zanimljivi. E, znamo se sto godina. Da. <laughs> Tako da reagirali ste pozitivno. Pa zato jer mislim da je to jedan dobar potes. E, najme konkretno reći vam jednu stvar koja mene vodi u životu. Moj otac, spokojni, koji je bio jako pametan, jako sam ga cijenio, suio tako mislim o svojim roditeljima, je mene u početku mog spoznavanja života naučio jednu stvar. rekao je ako o nečem donosiš svoje mišljenje, uvijek se postavi na stranu onoga s čim ćeš mišljenjem raspravljati. I u takvim slučajevima kao sada ja uvijek sebi postavljam pitanje šta bi ja napravio da sam na mjestu tog čovjeka ili tih ljudi ili te Vlade koja mora donijeti takvu odluku. I kad sam analizirao te mjere koje sam pročitao u novinama, dobro vidio da su dio je bio najavljen unaprijed i nakon jedne analize, sam svoje analize sam zaključio da bi ja isto to napravio da sam na njihovom mjestu. Prema tome ne, ne, ne da sebe uzdižem na nivo onih koji su donijeli odluku ali ne bi ništa drugo napravio u jednoj takvoj situaciji u svijetu koji je globalno poremećen u jednom svijetu koji je izgubio nekakvu ja bih rekao uh, ravnu liniju razvoja gdje se svakih toliko dogodi nekakav ispad sustava uh, to su kratkoročne mjere jasno to ne, ne mogu opstati na dugi rok međutim mjere koje se ne nesu na vrijeme ili koje se uopće ne donesu su najgore mjere. Ovo što je napravljeno je jedan pametan paket mjera koji će obuzdati paniku i histeriju na tržištu, već vidimo da donosi rezultate, evo već trgovački lanci dogovaraju se o snižavanju svojih cijena, dolazi do toga da će se ovaj, neće se dizati cijene, ja se radam i dalje, razgovara se o tome rasterećenju poreznom rasrećenju kroz PDV. Tu se otvara možda jedno pitanje, evo to bi ja još, kad bi sam promišljao, ja, naime, dok sam bio ministar gospodarstva u vladi gospodina Mateše, ja sam zagovarao o promjenu sustava PDV-a da bude flat tax, da bude jedinstveni sustav, da bude jednak PDV na sve. A to me zanima, često se ko nekako znate, kometa ovoga, vraća u orbitu i oko zemlje, pogotovo <gledan> zemlje Hrvatske, ta ideja. Dajte malo to elaborirate Zašto ste vi bili za Flateks? Zato jer sam prošao sam kroz jedan, jednu promjenu sustava pdv -a. Naime, dok sam radio u Rusiji, radio sam za veliku jednu rusku naftnu kampanju. Mi smo dobivali svoje plaće u Švicarskoj i nismo tamo plaćali porez jer nije bio zakon da se mora plaćati porez. Međutim, jedno jutro na televiziji gledam vijesti u rusiji vidim kako je putin donio zakon predsjednik putin donio zakon da se PDV stvara snižava odnosno ujednačava na nivou od trinaest mene je to iznenadilo jer nije u tome uopće bilo riječi prije međutim taj dan je nas uprava nas nekoliko stranaca koji smo radili u firmi ovaj, pozvalo na sastanak i rekli su nam ovako dečki mi od danas više ne bi vama plaćali isplatu plaća u Švicarsku, hoćemo da plaću dobivate u Ruske banke, plaćat ćete PDV, međutim mi na sebe preuzivame tu plaću, to plaćanje i tih posto To je meni pokazalo i te godine suficit u proračunu Rusiju Rusija je bio jedno 27% veći nego one koji je bio programiran u bilanci u odnosu na one koje je trebao biti s ovim različitim nivoima PDV-a. A drugi primjer je Slovačka. Slovačka je u jednom momentu isto tako donijela zakon o Fletexu, 13% pdv i ta, te godine i od te godine nadalje je nastao procvat slovačke industrije. Znači, taj jedan sustav vam donosi sigurnost, nema bježanja proizvoda iz jednoga u drugi, najme recimo, bilo je neko vrijeme razgovora o pivu. Pivo se tretiralo kao prehrambeni artikla, isto vremeno kao i alkoholni napitak. I sad bili su različite stope PDV-a, pa su jedni bježali iz jednoga u drugu. To je kod nas bilo neko vrijeme, mislim prije dvadesetak ili nešto više godina. Tako da sam ja uvjeren da kad bi država, ali to sad opet moraju reći oni koji vladaju financija, ministarstvo financija, koja je odgovorna za punjenje proračuna, ja vjerujem da ljudi, kad bi bio stopa PDV-a ujednačena na jednom nižem nivou, ne bi bilo ta, ove porezne evazije ni na bilo koji način, jer je taj nekakav odnos prema državi gdje ja moram plaćati državu da bi ona meni osigurala ono što mi treba, i ako je to na nekom nivou koji je nije 25%, recimo, nego je 13%, ja mislim da bi svi plaćali da ne bi bilo nikakvih pokušaja prevane ili porezne evazije na takvom nivou. Jasno, to zahtjeva još analizu, to zahtjeva razmišljanje, ali mislim da je ovako vrijeme kad smo došli gdje moramo razmišljati o promjenama PDV-a da bi opće omogućili ljudima da nastave živiti životom na koji su navikli i održati taj standard i u krajnjoj liniji BDP mislim da bi jedan takav pokušaj baš u ovo vrijeme razmišljanje o takvom nečem bilo dobro. Sad ste došli do ovog prvog aspekta, dakle imamo tu u cijelom tom programu građana, imamo poduzetnike, počinjemo od prvih e, riječi o poreznom restorećenju, o socijalnim nakladama i ono što je prvo istaknuto, to je zapravo potpora za plaćanje plina. To smo već kod lako energenata uvodimo u središnju temu. Kako vidite recimo te prvi aspekt potpore e, očuvanju standarda građana? Je li ovo nešto što je dovoljno? Je li dobar tajming? Je li se Tajming je jedini mogući. Uh -huh. Odnosno, moglo je biti kasnije. Dobro da je došlo na vrijeme i da se o tome promišlja. Ovo što se dogodilo sa plinom i sa električnom energijom je eksces. To nije normalno što se to gađao. Damo, možemo sad govoriti o razlozima zašto je do toga došlo, ali mislim da se o tome već puno govorilo. To nije poskupljenje od 10 i 15%, to je poskupljenje od 300, 400%. U električnoj energiji nešto manje. I to se sve skupa dogodilo u jedno vrijeme koje je nakon epidemije korone 19, konkretno kod nas u Hrvatskoj još nakon ova dva potresa koje su uzdrmali, ne samo gradovi i područja koje su uzdrmali, nego cijelo gospodarstvo, samim tim što nam se dogodilo. I ovaj, ta reakcija od ograničavanja porasta cijene plina na 20% je dobro. Jasno da nekim obskrbljivačima će to biti preveliki teret, ali i ta mjera neće biti dugoročna. Ona je dobra sad u ovom momentu, isto kao što je vlada donijela dobru odluku kada je zamrljeno cijere goriva. Ono, na mjesec dana, kad se vidjelo da cijene su počele, derivata počele diljati, bez obzira na to da su cijene nafte ostale kao što su bile, a to ćemo vjerojatno može stići još nešto i reći o djelovanju burze i posljedice djelovanja burze, ali u momentu kad plin poskupi toliko puno i električna energija, država se tu pojavljuje kao nekakva vrsta regulatora i kaže ovako, do, do daljnjega će ovo biti ograničeno na ovom nivou i mislim da je ta mjera dobra. Ona je možda manje dobra za poduzetnike, odnosno za one industrije koje troše puno energije, odnosno puno plina. Za građanstvo će biti dobro, jer evo dolazi toplije vreme, pa će se manje trošiti na osnovni uh, utrošak uh, plinske energije. Isto tako, Ovaj, energija plina stvare električnu energiju. Mislim da je ta mjera ra razumna e, i ono ponavljam, donesena u pravo vrijeme. A kasnije ćemo vidjeti, ja vjerujem da kad ovaj sukob koji tinja u, između Ukrajine i Rusije, da će se on stabilizirati, da će se smanjiti, da će se otvoriti sjeverni tok 2, u tom momentu vjerujem da će se cijene plina vratiti e, na nivo blizu onome gdje su bile Kažete prije. Kažete da... E... Gospodarstvo, to je drugi aspekt koji sam spominjali su građani, a sada je ovo privreda, će na neki način manje profitirati, ali ipak tu postoji jedna znatna pomoć. Apsolutno, ja kažem, to je velika pomoć jer je e, kao prvo suzbila psi, histeriju i psihozu da šta će se dogoditi. Jer su nas, kad su cijene narasle na međunarodnim tržištima toliko puno, teoretski postojala mogućnost da u Hrvatskoj isto tako dođe do porasta cijene plina od 200 do 300%. Međutim, ne. Vlada je to spriječila. Napravila je kep, taj jedan eh, eh, gornji nivo mogućih cijena u, u naredno razdoblje, a u tom razdoblju vjerojatno će doći i do smirivanja tržišta, da pada cijena, tako da će se možda i od toga moći i odustati i pustit ćete opet tržištu da napravi svoje, unutarnjem tržištu. U vanjskom tržištu nisam tako siguran zato jer sam skeptičan u odnosu na rad burzi uh -huh. sirovina i mislim da je to jedan od globalnih... Kako to elaborirati? Dva put ih spominjete pa vidim da vam je to, to značajno. Glo... Zašto ste skeptičani? To je globalni problem. Gledajte, burze su nastale onda kad su nastale kao mjesto susreta ponude i potražnje. Trgovci dođu na burzu, jedan nudi robu, drugi traži robu, oni se tamo dogovore i taj njihov dogovor formira cijenu međutim kad su na burzi došli ovi razni nazovi ih mešetari ili, ili trgovci koji nisu fizički trgovci došlo je do toga da su cijene izgubile svoju iskonsku vrijednost to više nije pitanje koliko vrijedi roba jer je njezina cijena toliko njezina ekstrakcija ili proizvodnja toliko, transport toliko, prerada toliko i onda se došlo do nekakve određene realne cijene. Cijene su izgubili bilo kakvu vezu sa realnosti, cijene na burzi. Jer se na burzi kockaju ljudi kojima to nije posao. Burze su postale kladionice. I mi smo postali svi skupa, cijeli svijet, žrtva tih kladioničara. Naime, kad neko hoće kockati, on ode u kazino, igra rulet ili bilo šta drugo, on kocka sa svojim novcima, sa svojom sudbinom. A ovo što se događa na burzi je to da oni kockaju sa svojim novcem, a sa našom sudbinom. I mislim da je to jedan od osnovnih problema današnje tržišne ekonomije u svijetu, da su onog momenta kad su uvedene razno razne mehanizmi, oni to zovu derivativi, odnosno proizvodi na burzi, kojima se trguje, a koji e, izlaze iz bilo kakvih okvira realne cijene robe, e, tada smo mo došli u jednu situaciju da se više ne može planirati ništa unaprijed. jedan mali događaj koji će e, prouzrokovat porast cijena u, u, u neslučene visine, e, nikad se nije dogodilo da je plin poskupio 200-300%. Nikad. I nadam se da više i neće. Ali da se to regulira jednom burzom koja će biti ogledalo trgovanje, ogledala vrijednosti robe koje se na njoj trži, to bi se promijenilo. Naime, uvođenje tih mehanizama futuresa ili opcija i svih ovih instrumenta koje stoje na raspolaganju trgovcima i ovim, e, igračima na burzi daje njima mogućnost da oni licitiraju sa cijenom robe onako kako se njima u tom momentu odgovara. Oni uzimaju oklade na cijenu robe u budućnosti. I ono što se sad dogodilo sa jednim e, kontejner, e, brodom koji prevozi kontejnere koji je zapeo u Suezu, koji je zaustavio promet kroz sujezski kanal na određeno vrijeme, jel to bilo 10 ili 15 dana više se ne sjećam, i je poremetio sve robne tokove u Europi. I jasno kad je nesalo robe, oni koji su prodali unaprijed robu računajući da će ona biti tada dostupna na burzi nisu imali robu prema tome došlo je do prekida niza ugovora koji su postojali i istina je izašla na vidjelo trguje se sa robom koja ne postoji ili koja ne postoji u danom trenutku prema tome svi ovi poremećaji do kojih je došlo i cijene čelika i cijene građevinskog materijala ostalog cijene aluminija cijene bakra da ne govorimo o energentima govorim samo o ovim ostalim elementima su dokaz da je burza nešto što bi globalna ekonomija trebala razmisliti o tome ozbiljno i vidjeti na koji način se to može dovesti u realne odmire. Vratim se još na čas ovim poreznim rastarečenjima. Naravno da se u nas uvijek ima dobre volje za zvocanje, pa se ne razgovara o recimo o smanjenju PDV-a na hranu, na plin i tako dalje toplinsku energiju, ali se razgovara o tome zašto se nisu e, ukrenuli trošarine, zašto se nisu manji PDV na gorivo. Premijer je bio prije dosta vremena tu ra, rezolutan. Govorio je, pogledajte samo rashode, mi nama na raspolaganju stoje drugi alati, pogotovo alati koji su na raspolaganju subjektima o, s kojima možemo razgovarati o tome. Dakle, bio je posve decidiran kada je riječ o gorivu. Vi ste tu potpuni insajder. Uh, možete li objasniti zašto nema smanjenja PDV-a na gorivo? Pa zato jer ako ste primijetili, gorivo nije praktički doživjelo nikakvu promjenu u ovim burnim vremenima. Uh -huh. Osim u 11. mjesecu, ono kad je bilo zabrzavanje cijeva na mjesec dana, kad je bilo jedan mali pomak na ovaj, tržištu derivata. Naime, tu se dogodila opet jedna anomalija. Uvijek je cijena derivata pratila cijenu nafte naime nafte je sirovina za proizvodnju derivata, cijena nafte je dirigirana na cijenu derivata jer su uzelo u obzir osnovna cijena sirovine, prijevoz do mjesta prerade, troškovi prerade, marže, transport i sve ostalo i to je formiralo cijenu. Kad su derivati izašli na burzu kao posebna ruba, zasebna roba, koja je izgubila vezu sa svojom sirovinom, osnovnom sirovinom, onda je došlo do jedne potpuno disproporcije gdje je sirovina koštala puno više nego što bi trebala košta da se zadržao mehanizam formiranja cijene od prije. I ovo što se sad događa, svjedoci smo toga da cijene nafte i derivata u zadnje vreme se ne mijenjaju ili se mijenjaju po dva 2-3 postotka. postotka na to vlada ne bi trebala svaki put reagirati jer bi onda to izazvalo jedan veliki Uh, poremećaju kompletan na tržištu. Nije lagano mijenjati cijene i zamrzavati cijene, mijenjati PDV, jer nemojmo zaboraviti jedan uh, vrlo važan podatak. Sve cijene koje ulaze u nekakav trgovački proces imaju svoju ročnost kupovine i prodaje. Prema tome pitanje je od kad se primjenjuje nova stopa PDV-a na robu koja je već kupljena, koja je na skladištu, PDV koji je već plaćen momentom nabave i to to nije jednostavno pratiti i to može dovesti do mnogih slučajeva malverzacije čak u, u tim slučajevima A za derivate u ovom slučaju sada nije bilo nikakve osnove za promjene trošarina. E, struktura opskrbe i potrošnje plina u EU uniji tako da je Europa naročito izložena globalnim energetskim krizama. Ona je zapravo jedan 61% ili tako, od toga 90% plina. E, naravno da tako je energetska činjenica uvijek ovaj ima je svoju inherentnu političku implikaciju potpuno ne razdvojnu. može li se europa na neki način zaštititi od ovih stresova jer pazite europa kao e, tržište od 500 milijuna evo tu imamo jedan ja. vaš graf koji će to objasniti a prije toga da dovršim pitanje europa je zaista nevjerojatno gotovo feudalno i e, dalje strukturirana e, snažne nacionalne države koje to ne žele priznati koliko god mi svi skupa drukali za Evropsku uniju u ovom ili onom obliku. Tu postoji e, partikularni interesi. I onda se dešava, mislim, ovoga to da e, jednostavno neki iskaču, e, bilateralno razgovaraju sa Rusijom i tako dalje tako dalje. Može li Europa kao kontinent išto učiniti, a da tih 500 milijuna ljudi e, i sva ta i privredna, naravno, ovoga, i e, industrijska dakle, postrojenje, potencijali, budu zaštićeni, a da u građanima ne razgovaramo apsolutno ima evo, mi smo ušli u Evropsku uniju, zadnja država koja je ušla u eu i svi smo to očekivali svi smo to pozdravili i ja sam osobno bio uvjeren da ta unija funkcionira mi smo unija država međutim evo na problemu na pitanju pandemije već smo pali na ispitu kad je izbila pandemija Italija je bila prva pogođena, veliki broj smrtnih slučajeva, svi smo s njima suosjećali, međutim su se države u Europi ponašale kao da nema Unije. Svaka je donijela svoje mjere, svaka je imala svoju politiku zatvaranja, nezatvaranja. Me, za mene je to bilo čak vrlo izdonađujuće da Europa nije našla jednu osnovu za koherentno ponašanje, zajedničko ponašanje, svi smo, ako smo unija onda se moramo zajedno i ponašati, moramo dijeliti lijekove po istom odnosno vakcine po istom principu, po istom ključu i imati iste mjere zaštite i na granici i u životu. Jedni se zatvaraju, drugi se otvaraju. O to se isto događa sa derivatima. Kad se ovo dogodilo sa poskupljenjem plina, Europa nema zajedničku energetsku strategiju i, i one koje su imale dogovore su iz njih iskakale. Na jedan put je Njemačka zatvorila nuklearke, dobro je to već prije najavila, ali pustila u pogon e, termoelektrane na ugljen francuska je izjavila da gradi novih 14 nuklearnih elektrana a istovremeno je zatvorila tri radi problema u održavanju druge zemlje se nisu još izjašnjavale ovaj graf jako lijepo pokazuje upravo ono što sam malo prije govorio o burzama pogledajte razdoblje od četrdeset ako vidite odmah od početka vedi, grafa. negdje do sedamdeset robne burze nisu funkcionirale nije ih bilo i mi smo imali stabilnu cijenu nafte kroz 26 godina to je bilo fenomenalno razdoblje gdje se moglo razmišljati moglo se planirati moglo se uh, ulaziti u velike projekte niste imali nikakva iznenađenja kad su proradile burze počeli su ovi skokovi dakle to je sedamdeset tamo sedamdeset tri Tako, izraelsko arapski rad zatvaranje sudskog kanala sedamdeset uh -huh. tada je nastala panika burze su proradile i sad vidite svi ovi skokovi pogledajte svaki taj skok je u, u neku ruku katastrofa za zemlje koje koriste e, energente, a isto vremeno svaki pad i katastrofa za zemlje koje proizvode energente. I sad ako gledamo ovu ravnu liniju, to je najvažnije. Ovu dolju, to gledamo. E, kad gledamo plavu crtu u 49.65, to je, kad ne bi bilo svih ovih skokova, da. kad bi bila definirana cijena, dogovorena cijena, kroz cijelo ovo razdoblje bi cijena nafta bila 49.65 po barelu. A kad bi se uzeo faktor inflacije, ona bi bila 61-43. To je zelena linija gore. I sad kad pogledate i razmišljate malo o tome kako je mogla svjetska evropska ekonomija, ali i svjetska, A? funkcionirati, da ovo ne postoji, puno bi lakše bila život. kompanije mogu planirati troškove. Industrijska poduzeća planiraju troškove. Države planiraju prihode. Potrošači planiraju šta kar, mogućnosti. Što je pretpostavka toga? Ko bi to fiksirao? Zato neko će ne počinje odjednom kao veliki poduzetnik i tako dalje protiv burze, protiv trgovine, protiv slobodnog tržišta, protiv slobodnog svijeta, protiv tržišta kao onog presudnog mjesta na kojem se čak i moralne dileme ovaj to... da, Ja znam da će se tako Evo, i govoriti. Ja to doživljavam u krugu svojih prijatelja, s kojima jer, o tome razgovaram. Ali gledajte... Ko bi to, to, ko, bi to ko bi to ko bi Evropska to fiksirao? Ko bi to Evropska unija Evropska unija u dogovoru sa Rusijom, do koji će sigurno doći, jer ruska energija... Gledajte, Amerikanci nisu naša briga. Amerikanci... Ne, Ali smo mi njihova. Aha, to je već druga stvar. Oni će se tim isto složiti, jer za njih fiksna cijena LNG-a, koja ne. bi bila kroz dulji rok, i njima odgovara. Proizvođači LNG-a, kad, kad je cijena nafte pala na onu jednu čak i negativnu, imate ga tu negdje na grafu, jednu negativnu... Ovaj, Čekaj, dajmo, znači, ajmo, nedavno, ajde objasnite meni, a, a moram da reći prijateljstvo, znam da vi imate strašnu tu pedagošku moć. Kroz mene objasnit ćete i gledateljima. Kad kažete Evropska unija i Rusija, prvo, počeli ste divno sami od početka, netko naftu mora crpiti pa će on kasnije prevoziti. Čija je to nafta? Oko koje se to je se nafta države u kojoj se ona proizvodi. A zašto onda se Evropska unija i Rusija dogovaraju o tome? Jel to ruska nafta? Ne, ne, to je nafta koja je u vlasništvu ruskih kompanija A, koji to proizvode, državi Rusiji plaćaju porez odnosno royalty, odnosno. Dakle mi se konkretno govorimo o 49,65, to i sa uh, inflacijom šezdeset jedan četrdeset tri dolara to, li, to bi koštala ruska nafta kojom bi dakle europa mogla u tako jednom dogovoru onda raspolagati kroz zemlju. Dobro, ne bi bila, ne bi bila tolika jer je već kasnije na rastu na 69.37. Okay. Rastu troškovi proizvodnje. Što okay. je manje nafta, mora se dublje bušiti i transport je skuplji i tako dalje. Ali recimo, ja sam i dugo godina govorio da? da bi jedan raspon cijena od 70 do 80 dolara po barelu dugoročno svima odgovarao. I zemljama, proizvođačima, jer oni znaju isto moraju ulagati u nova nalazišta. Sa cijenom od 20-30 dolara po barelu oni ne mogu ulagati. Prema tome, kompanijama u državama koje proizvode naftu, ne samo Rusija, i Saudijska Arabija, i sve zemlje Zaljeva, Dobro. Kina i tako dalje. upravo pita da... da. Meksiko, Libija... Na svim ovim skokovima su da? zaradili ljudi koji su... Nisu korisnici, nego su trgovci na burzama. Potpuno I oni sam. su tu sve ove pozitive, oni su pokupili i gubitke, da budemo realni. Neko je kupio visoko naftu pa je morao kasnije jeftino prodati, zato nije bilo tržišta za nju. Ali ja tvrdim da za sve koji su u tom lancu opskrbe, ne samo nafte, radi se o metalima, radi se o žitaricama, radi se, dobro, žitarica mora visiti o, o vremenskih klimatskih prilikama, da li se proizvodi više ili manje, ali se svugdje može odrediti jedna srednja granica koja bi dugoročnim ugovorima, ja naglašavam, ne burzovnom cijenom, nego dugoročnim ugovorima, zašto ja o to govorim? Ja sam kao predstavnik INE trgovao u vrijeme Sovjetskog saveza, za naftu koja je išla za Hrvatsku, za Inu, sa Rusijom. Mi smo imali petogodišnji ugovor koji je bio fiksan, koji je imao male elemente pomaka obzirom na neku inflaciju koja je tada bila uzeta u obzir i na e, kotaciju dolara u to vrijeme. Međutim, smo mi znali idućih pet godina otprilike u plus minus 10% koliko će nas ruska nafta u idućih pet godina. I svaki pet godina su se ti pregovori obnavljali. Isto je bilo i sa plinom. Ja ne zagovaram povratak komunističkog ovaj, sustava, ekonomije. ali nekakav dogovor u ekonomiji da? U, na, u jednoj zemaljskoj kugli na kojoj živi 8 milijardi ljudi mora biti. Mi ne možemo biti prepušteni stihijama jednog takvog e, tržišnog ponašanja koje sve samo nije tržišno, di ljudi pogledajte za vremen e, pandemije ljudi su ovaj, zarađivali po 100 milijardi dolara ili nečega, samo zato jer su došli do tih velikih oscilacija u proizvodnju, padu proizvodnje, početak nove, tih psiholoških elemenata koji su utjecali na to. To na neki način, ja nisam, ne mogu sad ja ovaj, propagirati nekakav novi svjetski poredak, kompletno ekonomski poredak, ali mislim da je Europa kao zajednica, unija, nacija koje su dobrovoljno u nju ušli mora na neki način razmišljati o zajedničkom nastupu i zajedničkom principu dostizanja jedne stabilnosti u svojim ekonomskim i strateškim ciljem kako uopće izgleda strukturni odnosi najlogičnije pitanje za ovo što govorite na tržištu nafte naime evo par primjera pa da ilustre što mislim jedno vrijeme je recimo Shell oil bio najveći izvoznik odjednom čovjek shvati da nije njima do proizvodnje, nego do profita. Niko ih ne krivit kriviti. Oni danas Kako to je? više nisu. Šta je sa Meksikom? Šta je s za Libijom? zašto? što? Evo, djetinje je pitanje. Zemlje opeka ne proizvode više nafte nego e, se događa ovo sa cijenama nafte. Dobar, jedna je burza, ali... E, opet je burza. Da, da. Jer kad se pojavi više krobe na burzi, Aha. cijena pada. Dobar. Prema tome njima sa nižom cijenom nije i manjom intervizir. proizvodnjom, odnosno sa manjom proizvodnjom, oni sebi održavaju cijenu koja više odgovara. I tu dolazi do tih... Dakle, to je koja sa draguljima. Njih zapravo ima, ali rijetko se uspostavlja pripuštanje u prodaju, a ne nalaženjem. Tako je, tako, upravo to. I kad bi se te odnosi, ponude i potražnje, mogle dogovorno vratiti na nekakav nivo koji ne bi dozvolio te eskapade, u jednom momentu vidite tamo, mislim da je to bilo 2008 nafta je bez ikakvog razloga narasla na sto četrdeset dolara barela nažalost tada je ina kupila 200.000 tona po svjetskim najvišim cijenama i to je stvorilo gubitak od milijardu i 600 milijuna kuna ali kada ne bi bilo tih pikova onda bi se svjetska ekonomija osjećala puno sigurnije pogledajte kako je razmislite o godinama dobro vi ste mlađi od mene ali ako se, ja sam isto rođen. Pa dobro, 47, 74. 77. Ali 26 godina fiksne cijene onoga što pokreće svijet je nešto fenomenalno. Jer ja, mi govorimo ne samo tu o nafti, to se radi i o plinu, sve je slično. Ako vi zamišljate da možete na idućih pet godina na neki način fiksirati cijenu umjetnih gnojiva, onda već možete odrediti cijenu poljoprivrednih proizvoda. A šten, šta ako... Uh, to je izostan na razine Europske unije. Što Hrvatska može napraviti da sama, recimo, bilateralno se tako zaštiti? Može li ona uopće kao članica Europske unije iskakati i imati takve bilateralne ugovore? Mi se to vidimo na pa, političkoj... Raz... je to učinila. Aha, dakle, postoji. Gospodin Norman je otišao gospodinu Putinu, dogovorili su desetogodišnji ugovor za plin. Mi ne znam po kojoj cijeni i nikad nećemo sad na cijenu, ali vam garantiram da to nije cijena burze. Huh, Hoćete li mi objasniti nešto što nekada vas nisam ni prijatno pitao, ja sam vrlo zaboravio, a sad mi u emisiji pada na pamet, a, a opet i vjerojatno pitanje koje će u ovom trenutku pogotovo suverenistima odjednom rasvjetljati stvari. Gledajte, Josip Tito i ekipa oko njega su u svakoj Republici Jugoslavije imali naftnu industriju. Nije to bez veze bilo. Želim kazati da se disolucija predmijevala, ali to je bilo i zbog gospodarstva i tako dalje. Zašto se sebi Hrvatska dopustila da nema samostalnu naftu industriju? Pa, pa to je strateška stvar. Tenkovi ne idu na tuđu naftu. Ja sam cijelo vrijeme tvrdio i dalje tvrdim da nije bilo ine za vrijeme domovinskog rata. Ja ne želim nikad nikakav rat nikome, ali... Da, mi teško da bi tako uspješno završili taj rat. E pa... I ovaj, ovo što se sad događa je strateški opasno za Hrvatsku. Mi smo iskoristili naše rezerve nafte, ali ja vjerujem da je dalje ima. Međutim, tu država mora biti na neki način pozitivnija u odnosu na određene koncesionare i otvoriti mogućnost za daljnja istraživanja u područjima koje još nisu dovoljno istražena. Počelo se sa koncesijom, to je dobro. Evo Vermilion, ta kanadska kompanija navodno našla plin u određenim dijelovima koncesije na koje su dobili koncesiju i to je put kojim treba ići. Znači na taj način trebamo. Ono što ne bi nikad trebali dozvoliti je zatvaranje svih Rafinerija. Sisak smo zatvorili, ali Rijeku moramo održati Hrvatskom Rafinerijom na bilo koji način jer vi možete kupiti naftu i preko Mediterana i preko Cijevovoda i sve, ali ako nemate rafineriju, vi ćete teško preživiti bilo koju zimu ili bilo kakav nazovimo, ajde, nećemo nazivati rat, ali bilo kakav bilo kakvu Nexcesnu ugrozu situaciju. prema državi. Ja. Spomenuli ste prije ovaj aspekt, a to su granice rezervi fosilnih goriva. Jesmo li mi došli do nekakve granice? Nismo, nismo došli do granice, Naime, je naime postoje dve teorije. Da, da. Jedna je teorija da se nafta, plin i ugljikovodici da su stvoreni izumiranjem ogromnog broja e, organskih a, tvari, a... životinja, slonova, svega onoga, e, Jurassic parka što je bilo milijunima godina. Međutim, da se i to i dogodilo, nikad ne bi bilo tih količina nafte, plina koje se već koriste i iskoristile i kojih i dalje ima. Po meni je sam sklon toj je drugoj jednoj teoriji da su nafta i plin proizvodi izgaranja gmagme u našem Zemlja, podzemlju. Da, i, dalje I gledajte, svaki toliko je nekakav pomak zemljine kore, svaki toliko vulkani ispuštaju višak pare kao ovaj, lonac, kao prešek. Ovaj, kad naraste pritisak, vulkan proradi. I to su za nas jasno, mi nismo svijesti, mi ne znamo mehanizme, kemijske mehanizme i fizičke stvaranja nafte i plina iz takvih procesa koje se događaju, ali je činjenica da je najdublja bušutina u povijesti ikad napravljena je 15 km. Znači, čovječanstvo razmišlja o tome da ide na mjesec, evo sad idemo i prema Marsu, a ne znamo šta je 15 km ispod nas. Jer ne možemo radi prilika koje tamo vladaju, pritici, temperature, doći do nikakvih spoznaja o tome. Mi to ne možemo riješiti, pogotovo ne vi i ja, ne može cijela svjetska znanstvena zajednica. Ali imamo ljude koji rade na novim oblicima energije koji će možda moći nadomjestiti to, dok se to ne dogodi velikim dijelom će energija ugljikovodika biti potrebna. Taj period tranzicije koje je Europa odredila je definitivno prekratak. Oni su s tim stvorili još jedan dodatni pritisak na ovo, certifikati pa codva ja. sve ove elemente koji su se uveli u Europi za ozeljenjavanje planete su promišljeni, ali nedovoljno dobro, a pogotovo ne dinamika njihove realizacije. Sad nas uvodite u temu obnovljivih izvora energije. Vi također tu imate ne skepsu, nego ovdje tu zadršku. E, koliko sam shvatio iz dva razloga. Jedan je volatilnost u proizvodnji, a drugi je na skladištenja. sad skladištenja. Jedno uzroko je drugo. E. Da znači vjetroelektrane funkcioniraju kad ima vjetra. Evo mi smo svjedoci ove godine, sjever Evrope ima manje vjetra nego što imaju inače i zato je manja proizvodnja električne energije iz vjetroelektrana na sjevernoj Europi. Istovremeno solarni kolektori su efikasni samo pri danjem svjetlu, po noći jasno nema. I ako se dogodi nekoliko dana za redom bez da imamo jaku baznu elektriku koja se proizvodi kroz termoelektrane, uljen, plin, ili hidroelektrane, na susreću mi ih imamo dovoljno, ali ova godina je bila dosta sušna, pa nisam siguran u stanje akumulacija naših hidroelektrana. Ako nema skladišta za takvu električnu energiju koja se proizvede iz obnovljivih izvora energije, onda na njih ne možemo računati. E, mogućnost skladištenja nema velike mogućnosti. Postoji mogućnost izgradnje ogromnih kompleksa baterija, što već Elon Musk radi u Kaliforniji već se ogromne površine stavljaju pod baterije, a ono što mi imamo, čime nam da se Bog obdario, to su mogućnosti izgradnje reverzibilnih hidroelektrana koje će koristiti jeftinu struju ili tada nepotrebnu jalovu struju za pumpanje vode iz donjeg jezera u gornje, a u momentu potrebe se pušta voda iz gornjeg jezera u donje preko turbine i generatora i stvara se električna energija u onom momentu kada je ili najskuplja ili najpotrebnija, a to nekako se uvijek poklapa te dvije stvari. Tako da ja sam apsolutno pobodnik ozelenjavanja planete, smanjivanja emisija, ali to mora biti rađeno na jedan način koji neće biti ovakav stihijski, kao što je Europa počela i mi imamo još i drugih oblika energije, geotermalna energija u Hrvatskoj još uopće nije iskorištena i za to imamo puno potencijala. I još postoji dve mogućnosti, to je nuklearna energija koju mi nećemo vjerovatno razvijati u Hrvatskoj, ali evo nudi nam se mogućnost da je radimo opet kao drugi blok u Krškom ili da se sa Mađarima dogovorimo da dobimo određenu količinu struje iz njihove nuklearke u uh, gradu koji se je pakše. Jer oni su već dve, dve, tri godine otpuštanja u pogon. Prema tome već dugo rade na tom. I ono zadnje je vodik. Energija vodika je izuzetno interesantna. Međutim, tehnologija proizvodnje zelenog vodika, znači vodik koji neće koristiti rafinerije za proizvodnju vodika, nego će koristiti upravo solarnu i energiju vjetra kao izvor struje za proizvodnju za elektrolizu vodika koji u spanju sa vodom stara se vodik. I tu, ako se tehnologija bude razvijala ovim tempom kojim je počela, tu bi mogo biti jedan od odgovora na pitanje je kako dalje sa obnovljivim izvorima energije koji nisu ugljikovodici. Kakva je kolika uloga lokalnih zajednica u realizaciji energetskih planova? Meni je jednom, eh, znate, nema u hrvatskom jeziku za to pojma. Znate, kad čačic jedne stave, ono smo na lipero i kad zauzme lumen, to Srbi imaju dasa, bađa, mi nemamo to. <laughs> tako mi imamo, samo nisu vidljivi. Znate što? što to govorim? Jer Takav čovjek bi se žalio pred ljudima u jednom rotarnom klubu. U klubu kaže, evo ja ovakav, dakle, buldožer, kako veli, koji razgrče sve sebe kad nešto novim, nisam u stanju izaći na kraj sa ovim lokalnim ovoga kapadahijama, načelnicima i ostalo. Nema vertikale kod nas. Jel to istina? Pa nema nigdje vertikale kod nas. Kod nas se ta demokracija pretvorila, neću reći u anarhiju, ali u jedan oblik da svako na svom području kreira svoje propise ja bih povukao čak tu i paralelu sa obnovom. Nije da mi imamo nesposobne ljude na čelu obnove. Ministar Horvat po meni radi maksimum što može. Ali kad naleti na konzervatore koji ne priznaju novi zakon o obnovi, nego se pozivaju na stari zakon o zaštiti spomenika kulture i njihovo tumačenje se razlikuje od novog zakona, tvrde da je stari zakon jači od novog zakona. U takvim stvarima mislim da bi reakcija države konkretno vlade mogla biti jača i da se takve stvari zaustavljaju. Kako je moguće da na 4 miliona stanovnika mi imamo naprosto tako stihu? to? Ja ne želim, znate, ne volim Be, ovo, mi... o socializam, kriv za sve. Ali mi se zaista samoupravno ponašamo. Mi svako ovdje je ne samo selektor sa nacionalnog tima, nego je i epidemiolog, ali ne samo na Facebooku, nego i u stvarnosti. Pa, ko god je otvorio Google i ovaj nekakav Facebook stranicu, on je posto stručnjak na tom području Jasne. i snagom svog argumenta i svoje sredine on to koristi za svoju vlastitu promociju. Jel? Ovo što ste spomenuli, mislim da je jedan od naših najvećih problema i joj je duh samoupravljanja koji je ostao u glavama ljudi. Nema samoupravljanja, postoji upravljanje. Upravlja državom vlada, vladu su mi izabrali sami, glasali smo za nju i vlada ima mandat za te četiri godine provoditi ono što misli da je potrebno. Ako oporba misli drugačije, imaju mogućnost, imaju pozornicu, imaju platformu sa kojoj to mogu raditi. A famozna su, radi. subsidijarnost je upravo ta relacija lokalnog i e, središta? Pa zato jer je jedan načelnik jedne općine iz jedne stranke, odgovara jednom, on smatra da je njegov šef predsjednik njegove stranke. Uh -huh. I on u svim tim našim prepucavanjima, pogotovo nažalost svojim prepucavanjima na samom vrhu države, sad se oni svrstavaju, jedan je Milanovićev, drugi je Plenkovićev. Ne, Milanović ima svoju ulogu, Plenković ima svoju ulogu. Plenković ima izvršnu vlast u svojim rukama, on je izabran legitimno, izabran predsjednik Vlade i svi načelnici općina i svi oni koji trebaju provoditi određene strukturne stvari na svom području se moraju povinovati odlukama koje dolaze od te vlade. Ako se ta vlada promijeni, onda će doći neko drugi koji će to upraviti. A za vrijeme dok je ta vlada na vlasti, zato se to zove vladanje, oni se moraju tome povinovati, a ne gledati u svog predsjednika stranke i čekati njegov mig kako da koga gdje ošine. Zašto ste vi šta protiv kriptovaluta? Pa evo, nestalo nam je ovaj... Ovaj, ovaj graf, ali eh, mogu se vratiti na to. Zamislite da se, u, ovo, zamislite da se u ovaj ja bih ga nazvao košmar cijena, još umješta trgovina kriptovalutima. Da se naftom počne trgovat kriptovalutima. Je li to Bitcoin, je li Ethereum? Sad su pojavili ovi famozni NFT-evi koji su meni potpuno ne, ne, ne raz, nerazumni. Ali dobro, ja sam recimo starija generacija pa to ne mogu razumjeti. A vidim da i mlađi ljudi se ne snalaze u svemu tome. E, svaka valuta i svaki sredstvo plaćanja mora imati svoju vrijednost, Dobro, nestala je zlatna podloga za američki dolar, ali iza dolara stoji jedna ogromna ekonomija koja za njega na neki način jamči. Šta stoji iza kriptovaluta? Ne stoji ništa. Stoji rudari, stoji nekakvi računi, stoji interes puno ljudi da se preko toga opere novac koji nije čist. Mislim, čist novac se ne mora prat da se opere novac. I da cijelo to uvođenje, to je ponovo uvođenje jednog novog kladioničarskog alata u današnji svijet koji je takav kakav je i vraćam se opet na ovaj broj milijardi ljudi. Jedno je bilo živiti u vrijeme kad sam ja rođen, navodno je bilo 2,5 milijarde ljudi na svijetu. Danas ih je 8 milijardi, broj progresivno raste. tisuće 2040. godine Afrika će imati 4,5 milijarde ljudi koji će vjerojatno htjeti migrirati prema sjeveru, prema nama, jer će klimatski uvjeti na jugu postati nemogući za život. Mi se za to moramo pripremiti, to je brzo, to je sa perspektive vas, mlađega i još mlađih od vas vrlo brzo. Ja? E, I mislim da tu Europa odnosno Hrvatska može u okviru Europi imamo dobar, imam, ja mislim da imamo dobru poziciju u Europi. Mi smo se do sada pokazali u Europi kao vjerodostojan član te zajednice. I mislim da imamo i dijalog s Europama evo dokaz da su produžili na godinu dana sredstva da možemo koristiti kao sanaciju potreca, jer su shvatili da u vrijeme pandemije da ovi referenti koji su bili trebali biti na mjestu, nisu bili na mjestu jer su bili u lockdownu, nisu smjeli doći na posao. To su dobri argumenti, ali je to trebalo prodati. Jer? I uspjeli smo prodati, dobili smo produžetak od godinu dana. Mislim da će se to dobro iskoristiti jer je njava, ako bog da ta pandemija. I u svemu tomu mi moramo iskoristiti taj naš položaj u Europi da neke ideje koje su možda čak u ovom momentu i absurdne, nazovimo ih tako, ove moje science fiction, jedinstvene cijene e, ugovora sa Rusijom za idućih pet godina za plin ili za naftu ili s nekim drugim, za bilo šta drugo. E, stvaranje novih industrijskih potencijala, stvaranje e, osnove za proizvodnju čipova na našim prostorima, jer mi kroz Hrvatsku možemo ući na jedan prostor, koji je apsolutno industrijski neiskorišten, a to je Južni Balkan. Tamo postoji bazen radne snage koja je vrlo kvalificirana, koja je jeftina, skoro kao i kineska, a koja nema problem udaljenosti. Jer kao što smo vidjeli s Kinom kad je zapeo brod, nije bilo robe. To se u Europi ne može dogoditi. Ja mislim da upravo mi u Europi možemo preko ljudi koji su možda ne svi zastupnici, ja o njima imam svoje mišljenje, neću sad nikoga imenovati, ali preko naših zastupnika u EU uniji i preko naših i zaslanika koji dolaze u ime vlade na razne te razgovore, na forume, na okrugle stolove, da bi mi mogli e, poticati čak i Evropu na jedan način razmišljanja koji bi bio bliži ovom mom e, konzervativnom pristupu, a ne da e, mijenjamo, odnosno nemamo strategiju, svaka država ima svoju strategiju mi bi morali stvoriti prvenstveno jednu zajedničku europsku energetsku strategiju i strategiju na drugim područjima i onda kroz tu strategiju poticati upravo na europu da se zauzimaju stavovi za obuzdavanje e, takvih ekstremnih slučajeva kao što se dogodilo sad evo nedavno sa plinom Imamo možda pol minute, ali ne mogu vas pustiti prije nego što kažete. Vi ste potpuno zapravo, ja bih rekao, zapadno formirani ono formativno. Kad pogledamo ovoga, od vašeg rolla i benda, pa do strukture vaše osobe, afinitete i tako dalje, vi ste čovjek zapada. S druge strane, živili ste desetljećima u Socijalnom savezu, radili za te tvrtke i tako dalje. Jednom sam se bavio malo firmama, velikim kompanijama Srednje Europe. I a, znate, kad se pogleda biznis, te mape nisu identične ovim geopolitičkim koji novinari crtaju. Vrlo kratko, postoji li mogućnost da se ovo između Amerike i Rusije smiri i ne prelama preko Europe? Ja mislim da to ne da postoji, nego je to nužno. Evropa ne smije biti sredstvo za potkusurivanje između Amerike i Rusije, ali to Evropa mora otvoreno reći i jednima i drugima. Evropa, kad bi zajedno nastupila jedinstvena, ona je izuzetno jaka, ona je veliki faktor, makar se nas, nažalost, nas, Evropu, tako i ne doživljava. I e, u strukturi vlasništva velikih korporacija u Evropi postoje i američki kapital i ruski kapital. Prema tome i njima bi trebalo biti u interesu da su sve korporacije što bolje rade. Ali za to treba prvenstveno želja za jedinstvom i način da se to jedinstvo provodi. Hvala lijepo na vašem vremenu. Hvala lijepo što ste bili naš gost. Evo bili ste posve, po, ponovno jednostavni, razložni i plastični. Hvala i na svim mojim primjerima. Do neke druge emisije. Doviđenja. Hvala, vam. Da li gledali, hvala lijepo što ste bili s nama. Gledajte nas i sljedeće srede. Doviđenja i ostanite uz HRT.